Razgovarao sam sa jednom ženom čije dijete bi trebalo kroz 2 mjeseca na operaciju kile. Gospođa je imala sa djetetom pregled prvi u 11. mjesecu. Operacija bi trebala biti u 2. mjesecu, a preduvjet da bi se operacija mogla provesti je ultrazvuk. Termin za taj ultrazvuk dobili su u 11. mjesecu, ali ne 2022. nego 2023. godine. I sada ne znaju da li će dijete moći ići na operaciju. Zašto to govorim? Zato što je to slika trenutnog stanja u hrvatskom zdravstvu. Samo jedna od mnogih. Mogli smo navesti brojne druge situacije koje su se pacijentima događale ili se danas događaju. Pa i vi, vidim po društvenim mrežama, iz medija, novinari, objavljujete narudžbenice koje su već sada debelo u 2024. godini. To je realnost. A ako to ne možete čekati, ne želite čekati, a pogotovo ako vam vaše zdravstveno stanje ne dopušta čekati, što možete napraviti? Ili tražiti vezu, ne daj Bože nekoga podmititi, ili ići u privatnu zdravstvenu ustanovu gdje ćete taj pregled platiti. Iako uredno plaćate zdravstveno osiguranje u Republici Hrvatskoj. Vjerojatno ne samo osnovno, ne samo obvezno, nego i dopunsko zdravstveno osiguranje. Danas smo pitali ministra što po tom pitanju namjerava napraviti. Odgovori su, uz svo dužno poštovanje, teško razumljivi, nedokučivi, meni, možda ih ima koji razumiju. Ja, uz svo dužno poštovanje, nisam shvatio ministra kako misli, na primjer, skratiti liste čekanja na alergologiju u Zagrebu, gdje se na prvi pregled čeka u prosjeku 530 dana. Podaci Hrvatskog zavoda za zdravstveno osiguranje. Međutim, ono što znamo je da će se zakonom o obveznom zdravstvenom osiguranju podići cijena participacije, odnosno sudjelovanja građana u određenim uslugama. Pa, na primjer, više ukupno to neće biti maksimalno 2, nego 4000 kuna. I nakon toga, što? Dopunsko neće poskupiti. Proširuje se krug onoga što će se iz njega plaćati, ali dopunsko bi trebali svi očekivati da neće ići gore. Ovo što nam ministar danas predlaže i o čemu danas govori za hrvatske građane, za pacijente, u osnovi ne donosi ništa. Liste čekanja će ostati jednako duge kao što su bile i do sada. Jedina razlika je što će građani usluge u zdravstvu plaćati više. Bilo ako idu u bolnice, bilo ako moraju ići kod privatnika. To je realnost. I zato ovo nije reforma, ovo je jedno veliko ništa. Naravno da mi iz SDP-a to ne možemo podržati, naravno da ćemo sve kritike, prijedloge, sugestije kako to popraviti iznijeti tijekom rasprave, a onda do drugog čitanja, ako do njega ikada i dođe, jer na ovo smo čekali godinu i po od trenutka kada je ministar rekao da je zdravstvena reforma u ladici Plenkovića, ako do drugog čitanja ikada i dođe, naravno da ćemo amandmanima ovu katastrofu pokušati popraviti. Ali je realnost. Od kada je HDZ 2016. preuzeo upravljanje hrvatskim zdravstvom, dugovi u zdravstvu su narasli, a narasle su, produžile su se i liste čekanja. Hvala.